Danas ću nešto reći o rijekama Hrvatske, rijekama svijeta. Međutim, pošto je velika nastavna jedinica, ima dosta sadržaja. Odlučio sam ih podijeliti u dva dijela, pa ćemo tako danas proći prvi dio. Vidjet ćemo što je to rijeka, što su te tekućice, što su pritoci, što je vodostaj, što je porječe, što je slijev, kakva sve ušća imamo, što je izvor. I tako dalje. Znači ovdje vidimo dvije rijeke, one se razlikuju po količini vode koje nose, područjem koje prolaze, dužini i slično. Znači rijeka je voda koja teče površinom kopna pod utjecajem sile teže. Znači teče od višeg reljefa ka nižem. Rijeke se ubrajaju u tekućice, kao što i sama riječ kaže, znači voda koja teče. A rijeka uglavnom označava veće tokove, a postoje manji koje nazivamo potok. Znači potok bi bila manja tekućica, međutim potok svrstavamo one tekućice koje su pliće od metara i po dubine, koje nemaju široko korito preko nekoliko metara i ograničene su dužinom. Znači ne može potok biti dug 10 km, 12, znači ograničeni su tim mjerama. A rijeka uglavnom počinje izvorom ili vrelom, znači izvor, to je najčešće u planinama. Zašto u planinama? Jer je tu veća količina padalina, taloži se snijeg u hladnijem dijelu godine, onda u toplijem dijelu taj snijeg se otapa, znači prelazi iz tali, se prelazi iz krutog u tekuće stanje i pretvara se, znači, u tekućicu i teče od izvora ka ušću. Međutim, rijeka teče svojim koritom, znači ona stvara u zemljinoj kori, stvara prostor kojim teče. Taj izgled ovisi od više čimbenika, to ćemo se nadovezati kasnije. Znači rijeka počinje izvorom, teče koritom i završava ušćem. Kad govorimo o tekućici, uljeva se u neku drugu rijeku, more, jezero ili ocean. Imamo i ponornice, dotaknut ćemo se i ponornice. E sad, ovdje imamo dvije slike. Probajte prepoznati što označava lijeva slika, a što označava desna slika. Što bi ovdje mogla biti rijeka, a što bi moglo biti potok i zašto je tomu tako. Vjerujem da ćete prepoznati da je na desnoj slici u ovom zelenilu rijeka, jer je duža, dosta duža i šira, a lijevo je potok koji je uži i plići. Više potoka stvara rijeku. Sada ovdje vidimo dijelove tekućica. Znači, rekli smo, vidimo gore neki visoki reljef, brdo ili planinu. Tu po zimi padne dosta padalina i snijega. On se prileći otapi i otapanjem tog snijega, leda, nastaje rijeka, to jest izvor rijeke. To je izvor, tok je korito i ušće, onda gdje se rijeka ulijeva u neku drugu rijeku ili ocean, more, slično. E vidite različite vrste korita. A sad ćemo bolje to možda vidjeti na sljedećoj slici. Znači isto je izvor na planini. I sad vidimo tu gdje je strmije. Prepoznajete li da tu rijeka teče pravocrtno jer je strmo. Ne može se, ništa je ne zaustavlja. Međutim, kad rijeka dođe u ravni dio, ona meandrira, znači pravi meandri ili vijuga. Vidite, u donjem dijelu toka ona vijuga, pravi slovo S. Znači dođe na ravni reljef, tu usporava i taj ravni reljef je stvara taj oblik meandra do ušća.
Znači, spominjali smo izvor se najčešće nalazi na planini zbog veće količine padalina, tu dolazi do stvaranja više potoka, znači potoci manje tekućice koje svojim spajanjima čine tu rijeku. A udubljenje na površini zemlje kore kojim tekućica teče nazivamo korito. Vidjeli smo da u gornjem dijelu toka, znači bliže planini na višem reljefu, to je uglavnom pravocrtno, dok pri ušću ona meandrira, znači u obliku slova S, zbog tog ravnijeg reljefa. Znači različiti oblici reljefa različito utječu na izgled korita i završava ušće. A ovdje vidimo različite izvore rijeka. Slika gore je rijeka Cetina. Uglavnom znači ispod visokih planina. To je to što bismo trebali zapisati iz ovog dijela. Rijeka je voda koja teče površinom kopna pod utjecajem sile teže, znači od više reljefnih cjelina ka niži. Rijeke počinju izvorom najčešće na planinama, teku svojim koritom i završavaju ušćem neku drugu rijeku, more, jezero ili ocean. E sad, ušća mogu biti različita, mi ćemo se dotaknuti za sada tri, a u višim razredima ćemo učiti još neki. Naprimjer, delta, estuari i rijas. Delta je dobila ime po grčkom slovu delta. Ovdje ćemo kratko vidjeti, ovo je delta Nila, najpoznatija na svijetu. Znači ima oblik grčkog slova delta. Ona je nastala nanosima, znači širenjem tih nanosa koje te rijeke donose. Znači rijeka svojim tokom donosi brojni materijal, šljunak, pijesak i mulj. Posljedica koja je veća rijeka, ona širi to svoje ušće u te deltaste rukavice. Iznimno je pogodno ušće za poljoprivredu. Za poljoprivredu najpoznatija, rekli smo, delta rijeke Nil. U Hrvatskoj je najpopularnija i najveća delta rijeke Neretve, pa ćemo vidjeti do duše ovdje čovjek ima utjecaj na sam njen izgled. Drugi oblik ušća koji ćemo obraditi je estuarij, to je ljevkasti zaljev, široko je otvoren prema moru. Evo vidimo tu na slikama, znači ljevkasti zaljev široko je otvoren prema moru. I imamo rijas. Rijas bi bio dug i uzak morski zaljev koji je nastao potapanjem ušća. Jer donjih dijelova riječne doline karakterističan je za Španjolsku, evo vidjet ćemo ovdje. Znači, rijas, potapanje riječnog ušća. Španjolska, Ukrajina i Norveška je također karakteristična oblik. Mi imamo Limski zaljev u Istri, ušće rijasa. Tokovi, tekućica koja se ulijeva u drugu tekućicu naziva se pritok. Znači naziva se pritok, rijeka koja se ulijeva u drugu rijeku naziva se pritok. E sada, imamo dvije vrste pritoka, imamo lijeve i desne. Kako ćemo odrediti koja je lijeva, koja je desna? Znači, gledamo od izvora, to je zamislite da stojite kod neke rijeke ili da ste na primjer u nekom čamcu ili brodiću na rijeci, iza vaših leđa se nalazi izvor, ispred vašeg lica se nalazi ušće. Desno od vas su desne pritoke, lijevo od vas su lijeve pritoke, znači od izvora ka ušću gledamo, desno su desne pritoke, lijevo su lijeve pritoke. Spomnio smo u prošloj nastavnoj jedinici kako čovjek iskorištava tokove, na primjer za mlinice i slično. To se koristilo u prošlosti, danas se rijeke koriste za dobivanje energije. Nazivamo hidroenergija, pravljenjem hidroelektrana koje pretvaraju tu snagu tekućica u energiju koja nam je iznimno potrebna. Osim toga, rijeka koristi za ribolov, za
poljoprivredu, za sport, rekreaciju i slično. Znači, ovdje nam je prikazana, na lijevo nam je prikazana rijeka Sava. Probajte odrediti njene desne pritoke i lijeve pritoke. Znači, od ušća, od izvora ka ušću. Od izvora ka ušću. Na slici desno je to jasno prikazano. Znači, od izvora ka ušću, lijevo je, su lijeve pritoke, desno su desne pritoke. Ovo su hidroelektrane. Od njih dobivamo energiju. Slijevovi. Prije što dođemo na slijevo, rećemo nešto o porječu. Porječe rijeke, znači čini rijeka sa svim svojim pritocima. Sa svim svojim pritocima. Ovo je rijeka Amazona i ovo je porječe rijeke Amazone. Znači rijeka Amazona sa svim svojim pritocima. To je porječe. A slijev bi bio područje s kojeg se sve vode, sve rijeke ulijevaju u jedno more, jezero ili ocean. Znači to je područje s kojeg se sve rijeke, sve vode ulijevaju u jedno more, jezero ili ocean. Ovo je prikaz Hrvatske. Nizinska Hrvatska pripada crnomorskom slijevu. U Hrvatskoj ima dva slijeva, crnomorski i jadranski. Nizinska pripada crnomorskom slijevu jer se Dunav ulijeva u Crno more, a Sava se ulijeva u Dunav, Drava se ulijeva u Dunav i tako dalje. Gorska Hrvatska bi bila ta razvodnica između tog crnomorskog slijeva, a primorska bi pripadala jadranskom. Znači, Gorska Hrvatska je razvodnica ili vododijelnica koja razdvaja crnomorski slijev od jadranskog slijeva. U primorskoj Hrvatskoj sve rijeke, znači sve rijeke s tog područja se ulijevaju u Jadransko more. Od rijeke Neretve na jugu, Cetine, Zrmanje, Krke, do rijeka u Istri, Dragonje, Mirne i Raše. Znači sve one se ulijevaju u Jadransko more. U Gorskoj Hrvatskoj zbog tog krškog reljefa imamo dosta ponornica, nećemo se dotaknuti naknadno u sljedećem dijelu. Znači, u Hrvatskoj postoje dva slijeva, znači dva područja s kojeg se sve rijeke ulijevaju na jedno mjesto. Znači, jedno jezero, jedno more ili jedan ocean. Jadranski i crnomorski. Rijeke, neke rijeke su plovne, neke ne, ovisi o njenoj dubini, njenom vodostaju. Znači, vodostaj bi bila razina vode u koritu. Što je taj vodostaj? Već i to je rijeka plovnija. Hrvatsko je najvažnija rijeka Dunav. Toga ćemo se također dotaknuti. A njihov vodostaj ovisi o njihovoj hrani, znači pod navodnike količini tekućine koje ne primaju kroz kišu, oborinske vode, led, snijeg i sl. Znači, porječe rijeke, sve pritoke čini rijeka i sve pritoke koje se ulijevaju u tu rijeku. U ovom slučaju to je rijeka Amazon. Dva slijeva, crnomorski i jadranski. Ovo predstavlja crnomorski slijev. Znači, sve rijeke s ovog područja koje ovdje istaknut obojan pripadaju slijevu crnog mora. Vodostaj, znači razina rijeke u koritu. Ovo se mjeri, iznimno je bitno to jer često dolazi do poplava, poplavljivanja okolnih površina, nanosti i materijalne i ekonomske štete, a često i ljudske žrtve. Ovo bi bilo važno zapamtiti, zapisati, znači tri vrste ušća, delta, estuari i rijas. Pokušajmo nekako, barem kad vidite oblik, barem upamtite kako izgledaju, pa pokušajte opisati što je to delta, što je estuari, što je to
rijas, znači od izvora prema ušću razgovimo lijeve i desne pritoke. Znači ukoliko iza leđa izvor, ispred nas ušće, desno od nas su desne, lijevo od nas su lijeve pritoke. Slijev je područje s kojeg se sve rijeke ulijevaju u jedno more, jezero ili ocean. U Hrvatskoj postoje dva, to je Jadranski i Crnomorski slijev. To je plan Ploče, znači najvažniji za ove nastavne jedinice.